Sveučilište Jurija Dobrile u Puli danas je ugostilo 20 studenata iz SAD-a koji su na Fakultetu ekonomije i turizma poslušali predavanje istaknutih domaćih stručnjaka iz područja medicine. Riječ je o studentima koji dolaze s različitih studija, od medicine, kemije, neuroznanosti, biologije pa sve do antropologije, ekonomije i političkih znanosti. Na Pulskom FETU poslušali su hrvatski i istarski scenarij borbe protiv pandemije koronavirusa. Mislim da je način na koji SAD rješava problem pandemije bio veoma politiziran. Dok mi se čini da je ovdje bilo više komunikacije oko tog problema u kojoj su sudjelovale sve razine društva. Mislim da je to najveća razlika. Studenti su imali prilike poslušati medicinske stručnjake, doktore Irenu Hrstić i Marinka Rade, te epidemiologinju Jasnu Valić. Fokus će biti upravo na tome što je osnovni posao epidemiologije, a to je sprječavanje, prevencija i suzbijanje zaraznih bolesti, pa onda sa fokusom na COVID-19 i nekako kronologiju događaja kako se to dešavalo u Istarskoj županiji. Studenti su sveučilište posjetili u sklopu SIT programa, čija je koordinatorica Paola Orlić. Naime, oni su svi američki studenti koji studiraju na Švicarskom sveučilištu za multilateralnu diplomaciju i naravno svake godine dolaze u Hrvatsku učiti posebne naravno programe. Riječ je o takozvanom Study Abroad programu. Oni dolaze otprilike, prvo su dolazili na 3 tjedna, pa 2, evo sad nakon 2 godine kako je program zbog COVID-a stao, ovaj prvi dolazak i osobito se veselim što su došli u Pulu. A na Pulskom su ih sveučilištu rado ugostili. Nadaju se i budućoj suradnji. S obzirom da će ovo predavanje slušati pored američkih studenata i naši studenti i naši profesori, razmijenit ćemo nekakva iskustva i vidjet ćemo da li postoje nekakve mogućnosti suradnje. Više o posjetu američkih studenata Pulskom sveučilištu pogledajte u emisiji Indeks ovog utorka u 21 sat i 30 minuta.